našlo da se šume, rijeke, livade, polja i jezera koje okružuju naš grad zajednički nazivaju stanište. Znam, a znaš li da staništa imaju svoje stanovnike? To su divlje životinje. Jesi li ti nekada vidjela neku divlju životinju u prirodi? Jesam, ali nisam sigurna koja je to točno divlja životinja bila. Kako to? Neki od njih su jako slični, teško ih je razlikovati ako ne znaš dovoljno o njima. Da, tako je. To je vrlo osjetljiv svijet prirodne ravnoteže za kojeg je svatko od nas odgovoran. A ako ne znamo dovoljno o njemu, kako ćemo ga sačuvati? Pa što bismo onda mogli napraviti? Možemo zajedno poći u muzej Guloškog saveza. Svijet kakvog možemo vidjeti u prirodi. U stručno vodstvo možemo se upoznati s prirodnim navikama naših životinja. Kako se razmnožavaju, kako se hrane, te što činiti kada ih vidimo u prirodi. Zahvaljujući stručnim rukama majstora preparatora koji su se pobrinuli da možemo vidjeti životinje u njihovoj naravnoj veličini, te samo malo mašte ovaj čarobni svijet može zaživjeti. Ili to zaista sve tako? Hajdemo vidjeti. Guste šume, široke rosne livade, jezera i rijeke koje se nalaze u njima, zajedno sa životinjama koje tu imaju svoj dom, nazivamo stanište. Prostor kroz koji krećemo u malu filmsku šetnju, kako bismo upoznali stanovnike našeg prirodnog okoliša, svakodnevno čuvaju i o njemu se brinu lovci. Životinje se hrane tako što pasu travu, brste mlade grančice stabala, jedu sjemenke i druge šumske plodove ili u zemlji traže ličinke, crviće, korijenje, pa čak i škorike. Ali kad padne duboki snijeg, sva ta hrana ostane skrivena, za životinje teško dostupna. U planinama i u gorju uvijek je više snijega, pa se divljač često spusti u nizine, na polja, u potrazi za hranu. Tek ponikla mlada pšenica, slastan je zalogaj za male srne. Ali to neće veseliti vlasnika ovog polja, pa se ni srne tu baš neće najesti. Da u dugim i hladnim zimskim noćima stanovnici naših šuma ne bi bili gladni, lovci grade hranilišta za životinje u koje onda ostavljaju hranu. I tako, iz dana u dan. Sve dok je vani jako hladno i dok je na tlu duboki snijeg. Lovci to rade zbog svoje ljubavi prema životinje. Ponekad snijeg zna biti tako dubok da ni traktor ne može kroz njega proći da doveze hranu do hranilišta. Onda lovci hodaju ispred i svojim tijelima prave prolaz za stroj. Snijeg može zaustaviti traktore da dovezu hranu u šumu, ali lovce, koji se istinski brinu za staništa koja su im povjerena na čuvanje, ne može zaustaviti ama baš ništa. Osim što im svakodnevno nose hranu hodajući kilometrima kroz šumu, uz velike strmine, lovci na druge načine pomažu životinjama. Kad naiđu kod stabla s kojega su jeleni i košute obrstili i zimi zeleni i sočni ljiljan, pa ostatak više ne mogu dohvatiti, lovci će svojim alatom spustiti ostatke ove biljke da bude nadohvat gladnim i promozlim životinjama. Na putu do hranilišta lovci pažljivo pregledaju svaki kutak šume i pokupe smeće koje su neki neodgovorni ljudi ostavili iza sebe. Kao da im naprtnjače s kukuruzom već nisu dovoljno teške, pa moraju i tuđe smeće skupljati. Ali ništa od toga nije lovcima teško, samo kako bi naše šume izgledale ljepše i kako bi divljač bila zdravija. Kad hranu donesu do hranilišta, najprije treba počistiti ostatke stare hrane, pa tek onda ostaviti svježu.
Sve to se napravi po danu, jer već u sumrak počet će dolaziti gladne životinje. Nisu uvijek lovci gradili hranilišta za životinje, ali su se oduvijek brinuli za njih. Nekad se hrana jednostavno razbacivala po tlu ili ostavljala između rašljastih stabala. I danas lovci znaju posjeći kako mlado stablo, kako bi srne mogle doći do mladih grančica, što je za njih najslasnija hrana. Ne brinu se lovci za životinje samo tijekom zime. Kad se snijeg počne topiti, opet ljudi u zelenom imaju puno posla. S nestankom snijega u brdima, u gorju prestaju problemi, a počinju u nizinama, gdje rijeke nabujaju i poplave šume i polja. Često se dogodi da bujice okruže divljač. Najteže je tada malenima. Oni još nemaju dovoljno snage boriti se s brzom i hladnom vodom. Ponekad, bježeći kroz vodu, zastanu na kakvoj uzvisini ili pokraj stabla da se odmore. Dok gledamo takve prizore, može nam se učiniti da su njihove majke okrutne kad ih bace natrag u studenu bujicu. Međutim, majke to rade zbog straha da bi ih netko mogao uloviti. Ovaj put smo mi s kamerom predstavljali moguću opasnost. Puno je onih koji pričaju da trebamo čuvati naš okoliš, ali samo lovci i lovočuvari idu u ove hladne bujice i spašavaju životinje. Često pri tome riskiraju i vlastiti život. Ponekad se dogodi da majke tijekom poplave izgube svoje mlade. Lovci se brinu za njih sve dok ne odrastu dovoljno da se mogu vratiti u šumu. Duboko u baranjskim šumama lovočuvar Siniša je pronašao mladunče Jelena i Košutu. Dali su joj ime Lenka. Pet puta su svaki dan Siniša i njegova supruga Jela hranili Lenku mlijekom koje su joj davali na bočicu. Nekad je to radio i mali Antonio, koji je baš zbog Lenke svaki vikend išao kod djeda i bake. Kad je dovoljno odrasla, Lenka je mirovanje uz lovačku vatru zamijenila prostranim baranjskim travnjacima, na kojima se pridružila velikom jelenskom krdu. Osim Jelena i Košuta, kojima se pridružila Lenka, u visokoj travi možemo vidjeti još jednu vrstu životinja. Jako sliče Košutama, ali su manje. Njihovi mužjaci imaju rogove kao i jeleni, ali su isto tako puno manji od jelena. To su srna i srnjak. To nisu maleni jeleni Košuta, nego tek slična životinska vrsta. Usporedimo ih malo. Jelen je visok i krupan, ima vrlo jak vrat i velike rogove na glavi, koje svake godine odbaci krajem zime. Na proljeće mu počnu rasti novi. Dok mu rogovi rastu, pokriveni su tankom pokožicom. Vrhovi rogovlja su zaobljeni. Sredinom ljeta, u kolovozu, jelenski rogovi postaju čisti, bez pokožice, a vrhovi rogova su šiljati. Ženku jelena nazivamo Košuta. Manja je od jelena i nema rogova. Srnjak je puno manji. I njegovi rogovi su puno manji nego kod jelena. Srnjak, baš kao jelen, svake godine mijenja rogove, samo što on svoje odbacuje početkom zime. Novi, koji su kao i kod jelena tijekom rasta pokriveni tankom pokožicom, narastu mu do početka proljeća. Ženku srnjaka nazivamo srno. Približno je iste građe kao i mužjak, ali nema rogova. Na proplancima naših šuma možemo vidjeti još jednu lijepu životinju koje rogovi izrastaju svake godine.
Riječ je o jelenu lopatama. Rastom je negdje između srnjaka i jelena. Rogovi su mu veliki i raskošni kao kod običnog jelena, samo što su prema krajevima plosnati. Otuda i njegov naziv jelen lopatar. Ovi graciozni ljepotani stare rogove odbacuju tijekom ožujka, a novi im rastu do rujna kad skidaju pokožicu s njih. Košute, njihove ženke, mlade dobivaju u lipnju. Malo su sitnije od mužjaka i nemaju rogove. Baš kao ni srne i košute jelena obično. Sve tri ove vrste nazivamo punorošcima. Njihovi rogovi su iznutra puni. Odbacuju ih svake godine, nakon čega im rastu novi. Iz godine u godinu još veći, ljepši i raskošniji. U našim šumama i planinama možemo vidjeti i druge životinje koje imaju rogove. Mufloni i divokoze cijeli život imaju iste rogove koji im počnu rasti još u prvoj godini života. Oni ih ne mijenjaju svake godine kao jeleni i srnjaci. Rogovi kod muflona i divokoza su iznutra šuplji, pa ih nazivamo šupljorošcima. Pravi dom muflona su jadranski otoci, pa ih zato još nazivamo i mediteranska divlja ovca. Ženku muflona nazivamo ovca. Od mužjaka se razlikuje po tome što je nešto manja i nema rogove. Divokoze najteže možemo sresti u prirodi. Ove plahe životinje žive na teško pristupačnim planinskim vrhuncima. Teško im se približiti, pa je bez pažljivog promatranja teško razlikovati mužjaka od ženke, budući da jedni i drugi imaju rogove. Mužjak je nešto krupniji i rogovi su mu veći. Jedna od najbrojnijih vrsta divljači u našim šumama su divlje svinje. Staništa su im mlade guste šume koje omogućavaju dobar zaklon ili polja s puno obraslih dijelova, odnosno šumaraka. Divlja svinja je svežder. Glavna hrana su joj sjemenke i bilje, ali rado jede i meso zbog bjelančevina i proteina. Osim što u šumi djeluje kao higijeničar jedući razne lešine, divlju svinju često možemo vidjeti kako uz obale rijeka ili u plićacima skupljaju školjke i ribe. Njušku, odnosno nos divlje svinje, nazivamo rilo. Tijekom zime one rilom kopaju snijeg i led i traže ispod njega skrivenu hranu. Svojim dugim i jakim rilom divlja svinja u zemlji traži gliste i ličinke. One su joj posebno omiljena hrana, baš kao i tek proklijale sjemenke. Baš zbog toga treba paziti da divlje svinje na nekom području ne postanu prekobrojne, jer bi onda u pitanje došao rast novih šuma. Divlje svinje mlade dobivaju koncem veljače ili početkom ožujka. Desetak dana ranije, tri ili više krvača zajedno počnu praviti logu u kojoj će se oprasiti, što znači da će na svijet doći mladi praščić. Ako jedna majka strada dok mali praščići odrastaju, druge krmače iz iste loge će preuzeti brigu o njezinim praščićima. Ovo je jedan od načina opstanka ove divljače. Mužjaka divlje svinje nazivamo vepar. Dok krmače odgajaju mlade, veprovi sami lutaju šumom. Oni se od ženke razlikuju po tome što imaju veće kljove, kako nazivamo njihove posebno velike zube očnjake u donjoj vilici. U kombinaciji s gornjim očnjacima, koji su nešto manji, oni tvore vrlo opasne škare kojima divlja svinja može pregristi sve što može i zagristi. U našim šumama i planinama žive i vrste koje nazivamo predatorima. Tijekom ljeta medvjed se stalno hrani kako bi nakupio dovoljno sala koje će ga grijati i hraniti tijekom zime, koju provede drijemajući u toplom brlogu. Do početka zime naraste mu i gusta dlaka koja ga štiti od hladnoće. Kad se probudi iz svog zimskog sna s prvim danima proljeća, medvjed još uvijek ima debelo gusto krzno.
Mlađi medvjedi ranije gube zimsku dlaku i tijekom ljeta krzno im postaje malo svjetlije. Medvjed se hrani šumskim plodovima, ali voli jesti i meso, najčešće lešine drugih životinja. Iako ovako krupan izgleda opasno, napast će samo ako ga netko drugi napadne ili ugrozi. Odnosno, ako medvjedica pomisli da su njezini medvjedići u opasnosti. Medvjedići nisu oprezni kao odrasli i često vole izaći iz šume na otvoreno i igrati se. Iako su lijepi i simpatični, nije dobro previše im se približavati, jer velika i ljuta medvjedica može trčati brzinom i do 60 km na sat. Risa možemo vidjeti na Dinarskom gorju. On je vrlo brz, ali ne trči dugo. Svoj plijen najčešće vreba sjedeći na nekoj grani ili stijeni. Vuka možemo sresti u brdima i planinama između Jadranskog mora i rijeke Save. Živi u čoporu koji lovi zajedno. Na čelu čopora obično je vučica. Svoj plijen mogu proganjati vrlo ustrajno i dugo, sve dok ga trčanjem ne iscrpe. Sve ove spomenute vrste ubrajamo u krupnu divljač. Bogatstvo naših livada i šuma čini i takozvana sitna divljač. Tu je svakako najpoznatiji zec obični. Nalik zecu je kunić, malo je manji, ima kraće uši nego zec, koji ima malo izduženiju glavu. Kod kunića glava je više okrugla. Na našim poljima možemo vidjeti i ptice koje nazivamo poljskim kokama. Najrasprostranjeniji među njima su fazan i fazanka. Fazan je krupniji od svoje koke. Perje mu je šarenije, s više živi boja, posebno na području glave i vrata. Kod koke fazanke prevladavaju uglavnom smeđi tonovi. Fazan nije naša najveća koka, to je tetrijev. Nažalost, njih je sve teže vidjeti jer ih je sve manje u našim šumama. Već odavno ih ljudi ne love, ali zbog naseljavanja drugih vrsta, posebno divljih svinja koje uništavaju gnjezda s jajima, tetrijeva je sve manje. U ovakvim slučajevima svoju ulogu moraju odigrati lovci. Oni moraju spriječiti da jedna vrsta ne bude prekobrojna, kako ne bi bila uništena neka druga životinjska ili biljna zajednica. Na našim poljima možemo vidjeti i trčku, odnosno poljsku jarebicu. Njihovo perje je takve boje da se mogu vrlo lako sakriti na poljima među usjevima. Na obali Jadranskog mora, te na našim otocima, posebno lijepa koka je grivna ili jarebica kamenjarka. Na našim rijekama i jezerima možemo vidjeti razne vrste pataka koje prave društvo gracioznim labudovima. Od proljeća do jeseni njima društvo čine i rode. Ne bi bilo pravedno zaboraviti ni bijelu i sivu čaplju. A vidjeti bijelu i crnu rodu, te bijelu i sivu čaplju zajedno, na jednom mjestu, prava je rijetkost. Među brojnim zaštićenim vrstama su neke ptice, kao što su orlovi, sokolovi i sove. Glavna zadaća lovaca je brinuti se o svima njima, a posebno to da slabije vrste ne budu ugrožene onim jačima. Kad su poplave, lovci životinje spašavaju iz bujica. Kad u gorju zapadnu visoki snjegovi, lovci životinjama nose hranu. Kad su velike vrućine, lovci se brinu da životinje imaju dovoljno vode. A kad ni takvog posla nema, lovci čiste šumu od tragova koje za sobom ostavljaju neodgovorni građani. Lovci se brinu da naše šume
ljepše izgledaju.